Veliki pozdrav dragi moji, dobrodošli u novi video u kojem ću danas raditi nekakav dekor, uglavnom prirodne granje u onim žardinjerama ispred ulaza. I samo da napomenem, kada režem granje, svake godine režem samo donji dio biljke, zapravo granje koje se vuku po zemlji, ne nagrđujem sredinu biljke ili vrh ili bilo koji drugi dio, dakle režem one dolje granje i onda svake godine padnu, kako ono izraste, padnu nove granje i sve tako. Tako da na neki način i biljci, pomažem, održavam nju, a ja imam sav potreban materijal. Eto ga, narežem grančice i onda se vidimo ispred kuće. Dakle, procedura otprilike kao i svake godine. Zato što ne mogu se priuštiti da ovdje stavljam nikakve komplicirane dekoracije, instalacije, jer sa prvim udarom bure, koja dolazi točno iz ovog smjera, to će meni sve vjetar odnijeti do granice sa Hrvatskom. Tako da, grančice su mi savršena kamuflaža za lukovice proljetnica koje se nalaze ovdje ispod sloja ovog ovog supstrata. I joj, gledam macu cijelo vrijeme. Valerijo, mišu. Uglavnom, one mi pomognu da zimi zaštitim te lukovice, onda na proljeće kada ih maknem, lukovice mogu fino neometano iz zemlje van. Eto ga, idem sada malo ubrzati stvari i malo srediti ovo. Vidjet ću, hoću li do tavana da pronađem barem kakvu šišarku da je dodam, da ne bude baš samo ono grane. Eto ga. Preostalo mi je nešto materijala i iskoristit ću ga u ove ovdje žardinjere jer mi mace čeprkaju ovu zemlju, stoga su tu i vilice. Tako da idem im dodati ove bockave grančice jele kako ne bi bile prazne cijelu zimu i kako bih ipak opet zaštitila i ovaj ovdje treseti ovo tlo, a spriječila mace da mi čeprkaju i prave nered.
Stvarno mi je dosadilo neutralno, oprostite što sam promukla. I tako da sam odlučila ovdje na ulazu zaigrati malo cijelu ovu priču. Imamo djeda gore na vrhu. Moram ga malo, on ovako ima taj praporac na kapi. I onda male čovječuljke sam posložila. To je Snjegović i mali dečkići i cure koji sjede ovako među grančicama i prave jednu pravu pravcatu malu feštu sa ovom ekipom dolje. Samo se mislim da patuljka isto premjestimo ovamo. I ovaj vijenac ide konačno iz neutralnih u ponovno tradicionalne crvene, zelene i normalne boje. Dosta mi je više bilo neutrale u životu. Znači, ako zapuše bura, ovo sve leti direktno do Kazaginca. Ali mene nije briga. Isto tako me nije briga ako je ovo kičasto. Zato što je mene puklo. I to je to. Mali ljudići žive sada ovdje. Jadni mali ljudići su malo čudni. Ali barem su svi sa svojim parom. I mene ovo sve upravo razveselilo i popravilo mi dan, a to je ono najvažnije. Pogledajte Snjegovića kako je sladak. Idemo u kuhinju da ovaj vijenac vratimo u život. Dosta je bilo ovoga. Mislim da nikad u životu nešto nisam izreciklirala koliko ovaj vijenac i ovaj nakit. Bog dragi zna kad je ovo kupljeno, ali stvarno traje i evo kombiniram ga na milijun načina do sada. Još ova godina i onda možda dogodne se odlučim za novi ili možda još iduće godine pa tek onda novi. U svakom slučaju ovo je ono što sam uspjela skemijati. Ovdje imam jelenke sa praporcima. Uvrnut je, ali meni se sviđa. I to je to. Navečer bi valjalo dodati još možda nekakve lampice i nešto da svijetli. U svakom slučaju nisam nezadovoljna. Jer nisam potrošila ništa i nisam kupila ništa novo. Tada! Dragi moji, to je bilo to za ovogodišnje izdanje. Ja znam da vama isto tako nije to ništa novo, ništa šokantno, svježe, ali to je to, takav je raspored, to su te 3 žardinjere i vaze koje ja imam za ukrasiti i taj vijenac. I evo kažem opet, najviše me raduje to što nisam bankrotirala, nisam kupovala ništa novo, još uvijek izvlačim maksimum iz ovoga što imam. Ako sljedeće godine ili neke druge nešto lijepo nađem da me baš oduševi, onda
nešto možda i promijenim, ali stvarno u zadnje vrijeme se ništa novo ni ne nudi po dućanima i oni sami recikliraju robu od prethodnih godina. Ja sam se zasjedi ovdje. Ništa, pišite mi vaše dojmove, šta ste vi, jeste li vi ove godine sve živo obnovili, je li vas nešto oduševilo, jeste promijenili sve ili ste isto tako onako radili sa onim što već godinama imate. Nama je jelka bila dovoljna promjena za ovu godinu. Mislim da nam je to dosta za sada. Eto ga, budite mi dobro pa se onda družimo u sljedećim videima. Puse, ćao!